ne citiraju zbog gluposti. Advokat Branko Marić održao je konferenciju za novinare povodom aktualne situacije u Agrokoru i njegovim supsidijarnim društvima Sarajevski Kiseljak i Konzum BH. Očekuje se da će sud u Kiseljaku po podnijetom prigovoru na izvršenje zahtjeva Sberbanke oko Sarajevskog Kiseljaka donijeti odluku kojom će se rješenje o izvršenju staviti van snage. Nakon što je Sberbanci odobrena pljenidba Sarajevskog Kiseljaka u vlasništvu grupacije Agrokor, BH strana se žalila. Tvrde valjan protest mjenice ne postoji. Sud je uočio da mjenice nemaju protesta, pa je onda tražio od tražioca izvršenja da dostavi i protest mjenice. Protest mjenice je dostavljen, ali radi se o protestu mjenice koja nije protestirana u Bosni i Hercegovini, nego je protestirana pred notarom u Hrvatskoj. Strane sudske presude se mogu provesti u Bosni i Hercegovini nakon postupka priznanja, ističe Marić, no isto ne važi i za notarske isprave. Notarske isprave, svi notarski akti doneseni u drugoj državi su bez ikakvog pravnog, bez ikakve pravne važnosti u Bosni i Hercegovini. Mogućnost je da se u izvršnom postupku utvrdi da nisu postojale izvršenja i da se ide na upućivanje u parnicu. Podnese se prijedlog, dostavi se mjenica sa protestom koji bi trebala da bude podloga za donošenje prijedloga i onda sud donosi rješenje bez da mene obavještava kao drugu stranu. Potraživanje se ne osporava, kaže Marić. Lex Agrokor predviđa da će svi povjerioci insistirati na svojim potraživanjima, a onda će biti odlučeno koja će se potraživanja i priznati. Ali je suština u tome da se ne smije dozvoliti da Sberbanka strči i da se naplaćuje prije svih drugih povjerilaca. Dodao je da se, ukoliko Hrvatska otvori neki stečajni postupak, to prepoznaje u svim zemljama Europske unije. Mi nismo još uvijek članica Europske unije, međutim, sretna je okolnost što mi imamo zakon o stečajnom postupku koji je praktično draftovan negdje u Europskoj uniji, pa smo ga mi prihvatili takvo kakav jest. I on upravo predviđa mogućnost da naš sud prizna odluku otvaranja izvanredne uprave i da na taj način se izvrši zaštita praktično domaćih društava od povjerioca Agrokora. Marić tvrdi i da Sberbanka nije stekla nikakvo vlasništvo na dionicama Sarajevskog Kiseljaka. Čak i kada bi se desio neki najgori mogući scenarij pa da dođe do izvršenja, ne stiče Sberbanka dionice, nego one idu u prodaju, podcrtao je Marić. Većinom glasova, Saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost Hrvatske odlučio od sigurnosnih službi zatražiti izvještaj o stanju u Agrokoru i je li zbog događaja u tom koncernu ugrožena nacionalna sigurnost. SDP u međuvremenu prikuplja potpise za opoziv hrvatske vlade. Na to ih je potaknulo najnovije otkriće o ugovoru Agrokora sa investicijskim fondovima o roll-up kreditu. SDP je najavio da će, zajedno s ostalim opozicijskim strankama u Saboru, pokrenuti postupak opoziva premijera Plenkovića. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić rekao je da bi u svakoj demokratskoj i civiliziranoj državi premijer sam dao ostavku. Karamarko je otišao zbog puno manje stvari, Plenković bi trebao dati ostavku i u ovom trenutku predsjedništvo SDP-a je jednoglasno da Plenković zajedno sa cijelom vladom mora otići. Jer Ramljak jednako Plenković, Dalić jednako Plenković, ovo je cijela vlada. Dakle, pokrećemo opoziv cijele vlade koja je duboko upetljana u ovu ortačku aferu. Ovo je ortakluk. Moj stav je inače da bi trebali priložiti minimalan broj potpisa, tako da ostane još uvijek dovoljno za još jedan put ako ovo ne bude dovoljno i svrsishodno. Zastupnik Mosta Nikola Grmoja je u Saboru kazao kako nema ništa protiv da se pred istražnom komisijom za Agrokor svjedoče Josip Manolić i Stjepan Mesić, ali da je pitanje kako će doći do zastarjele dokumentacije. Ja sam predložio da krenemo od Ramljaka jer jednostavno on je čovjek koji je naslijedio Ivicu Todorića i može nam dati puno informacija, onda možemo vidjeti ovisno o dokumentaciji koju imamo, ko bi nam mogao biti zanimljiv. Ja već imam određenu dokumentaciju, nisam namjerno na ovim sjednicama predlagao to ću učiniti na prvoj sjednici povjerenstva jer HDZ želi uništiti ovo povjerenstvo, želi ga učiniti beznačajnim, a ja mu želim dati na važnosti.
Vanredni povjerenik za Agrokor Ante Ramljak je iznio svoju poziciju s obzirom na špekulacije u javnosti kako je ugovor o finansiranju težak oko milijardu eura, kojega je kao povjerenik potpisao sa američkim fondom Knightheadom. Ako vi smatrate da sam ja namjerno stavio klauzulu ulogu u ugovor da me se ne može smijeniti, da onda sam ja veleizdajnik. Veleizdajnik ove države. I u redu je onda da me svi osudite. Porezni obveznici nisu dali novac za ovaj kredit. Predsjednica Hrvatske je komentarisala situaciju oko istražne komisije za Agrokor. Jasna je da zakon ograničava njihov rad, ali da bi se zakon morao promijeniti kako bi mogli nastaviti sa radom. Za taj ugovor nisam znala. Sve što znam, znam koliko je vi ono što sam pročitala u medijima. I mislim da je ovo upravo jedno od pitanja kojima bi se trebalo pozabaviti ovo saborsko povjerenstvo. Vlada Hrvatske ranije je odbacila tvrdnje da ne može smijeniti ili opozvati vanrednog povjerenika za Agrokor. Ističu da to mogu učiniti vlada ili trgovački sud, ako budu smatrali da Ramljak ne radi svoj posao kvalitetno i profesionalno. Ivica Todorić se opet oglasio na blogu i ovaj put je iznio teške optužbe na račun vlade Andreja Plenkovića. Vlada i Ramljak na sve načine pokušavaju umanjiti štetu koja je nastala objavljivanjem sramotnog ugovora o roll-upu. Iznose neistine i obmanjuju javnost paušalnim tumačenjima koja nemaju veze sa stvarnošću. Pritom nisu pokazali još strašni ugovor o garanciji i zalogu Trustu Madison Pacific LTD iz Hong Konga, u kojem se skriva sva veličina ove neviđene pljačke. Kingheadu, koji je bio klijent sadašnjeg pravnog savjetnika Agrokora Tina Doličkog, do sada je omogućen profit od 1.800.000 kuna. Kroz otkup obveznica i roll-up zaradili su 246 miliona eura. Ovakvu zaradu omogućio im je vladin Lex Agrokor. Britanski pravnici ističu kako bi Todorić, kao i sve druge osobe za kojima je raspisana potjernica, trebao biti doveden u Westminsterski sud ako se nalazi u Velikoj Britaniji. Na sudu će sudija utvrditi je li nalog za hapšenjem napisan u skladu s evropskim zakonodavstvom, te postoji li sumnja na kršenje ljudskih prava. U obzir će se uzeti i koliko je vremena prošlo od iznošenja optužbi, gdje živi njegova porodica, te kakve bi posljedice izručenja imalo na život osobe i njegove porodice. Ključni vjerovnici Agrokora jesu investicijski fondovi Knighthead Capital Management i Monarch, Zagrebačka banka, Erste banka, Ruska VTB banka i investicijske banke JP Morgan i Goldman Sachs, te 20-ak za sad nepoznatih investicijskih fondova.